prizvuka naprosto gospodarstvo je gospodarstvo, ekonomija je ekonomija, ekonomija je stvaranje, upravljanje, stvaranje nove vrijednosti. Ja sam odrastao u ovom kvartu, manje više, 500 metara južno, sjeverno, u ovom, na ovoj blatnoj livadi u stvari koja je ovdje bila ispred srca, a srca nije bilo 70-ih godina. I kao dječak koji dolazi iz obitelji službenika, generacijama, na poduzetnike onog vremena, 70-ih i 80-ih, gledao sam kao na muze, kao na polubogove, a na automehaničare, limare i one koji su nešto proizvodili, sam gledao kao na bogove. U stvari nisam kužio kako ti ljudi u jednom moru uprosječenosti, sigurnosti, predvidivosti i dosade uspijevaju se uopće odvažiti na to da idu raditi za sebe. Imali su novaca, bili smo i malo i zavidni. Država ih nije previše gnječila porezima jer je sustav bio neuređen, ali je jako pazila da se previše ne odmetnu, da se ne raspajasaju i da taj novac ne postane i politički utjecaj. To je bilo davno i nije bilo bezbolno, dakle, i što je vrijeme proticalo, bilo je sve manje i manje bezbolno. I ti neuspjesi o kojima je govorio gospodin ministar Filipović su opaki neuspjesi. Neko koji je odrastao u sigurnosti plaće svakog prvog ili svakog desetog, ne zna šta je kad ti cijela imovina kao obrtnik odi na bubanj, kad propadneš jer dijete padne, ali nekako fizionomski, anatomski uvijek se dočeka na pravo mjesto. Kad padneš u poduzetništvo, ode glava, razbiješ glavu, naravno, ne ode glava, ozlijediš se ozbiljno. To su ogromne emocionalne, materijalne, obiteljske štete od kojih se nije lako oporaviti. Hoće veći profit, a to je, kao što ste rekli, klorofil, krv, kisik, ne znam šta, poduzetništva. Mi smo i dalje na začelju. Zapad se razmazio i naprosto ne želi raditi ono što zahtijeva više znoja, što izlazi iz komfortne zone, a to je danas manje više sve, što god ti ne godi, što god ti ne pruža trenutno ili brzo zadovoljenje nekih očekivanja i potreba, i to je delegirano ili relegirano onim drugima, onima koji su to spremni raditi. Međutim, u toj utakmici mi smo do sada bili osuđeni na prosječnost i na male stope, na male profite. I ako se nešto ne promijeni, to će tako i ostati, jer u ovoj igri uloge su davno podijeljene i svako ide svojim putem. Države kao što je Njemačka, želim ovo podijeliti s vama, koje su pružale otpor, principijalni, ideološki, vrijednosni, pa i po navici, takvom pogledu na svijet i bile smatrale vrlinom proizvoditi, su naravno ovisile o nekim inputima, faktorima proizvodnje, energiji. Ovisi li je prava riječ, baš ovisi li. Ovisit će sve više i više, pitanje je hoće li moći zadržati standard i konkurentnost koju su imali ranije. Hrvatska nije u toj kategoriji, Hrvatska je mala ekonomija, u nekim aspektima je profitabilna, međutim, godinama se ništa bitno ne mijenja. Strateških pomaka u odnosu na konkurenciju nema, a ljudi su pozicijska bića i uspoređuju se sa drugima, a posebno nacije i etničke grupe ili države. One posebno, uvijek gledaš preko puta kod susjeda i što su informacije obilnije, veće, detaljnije, što više znaš, to se više pitaš, imaš više dilema. A zašto je kod susjeda ovako, a zašto je, sad više ne gledam samo susjeda, vidim preko 10 ograda, zašto je tamo još bolje, kako mi rastemo, koje su naše stope rasta, šta je Hrvatska kad su stope rasta u pitanju uistinu postigla u ovih 10 godina. Ja sam prije 10 godina vodio hrvatsku vladu i na trgu Bana Jelačića, kao tadašnji predsjednik vlade, se obraćao javnosti povodom našeg ulaska u Europsku uniju. Šta se dogodilo u tih 10 godina? Jesmo li rasli brže od Srbije? Evo, srbijanski predsjednik, malo samo reklamerski, ali ne potpuno bez uporišta, ima nekih prigovora takvoj tezi, kaže da su nas po prvi puta prestigli po ukupnom BDP-u. Pa i da nisu, pa i da to uopće gledamo, i da to neki kriteriji, ta država nije u Europskoj uniji. Njezina odnosno ekonomska politika je drugčija. Njezini partneri su drugi. Bitno drugčiji nego naši. Znači, postoji neki prostor rasta i tu i tamo. Europski fondovi su nam, moje duboko gledanje, čak ne uvjerenje, to nije pitanje sustava vrijednosti, moje gledanje na europske fondove je kao na
gledanje na, na smisao postojanja, na raison d'être, našeg boravka u Europskoj uniji. Mala sila, mala politika, nećemo ni sudjelovati više nego što sada sudjelujemo. Nas se neće pitati. Kada čujem iz Japana jučer da jedan od svjetskih državnika kaže vezano uz rat u Ukrajinu da su nam, nama NATO upoznati planovi, broj brigada kojima raspolaže jedna strana, detalji, on ne govori u naše ime. Mi o tome nemamo pojma. U Hrvatskoj nitko o tome ne zna ništa. Garantiram da ne zna ni u Njemačkoj. Da budemo potpuno iskreni. Možda zna u Londonu. To je svijet u kojem živimo. I u njemu se moramo grubo pobrinuti za svoje interese. U okviru nekakvog zajedničkog sustava pravila i vrijednosti i tog takozvanog kolektivnog zapada kojem pripadamo ako ništa drugo, jer drugdje ne pripadamo i ne želimo pripadati. Ali pripadamo prije svega sebi. Kada Francuska izgubi ugovor za dizelske podmornice, ugovor stoljeća, vrijedan desetke milijardi eura, kada je njezini partneri i prijatelji izguraju na prevaru s leđa, nudeći Australiji nuklearne podmornice, to se smatra činom ravnim izdaji. Iz principa, a i zato što su izgubljeni deseci milijardi marže, jer to su poslovi koji se rade sa enormnom maržom. Pitamo li se zašto su nekad avioni koji su također ubijali ljude i rušili gradove i članove moje najbliže obitelji u Drugom svjetskom ratu i pretvarali u prah i pepeo gradove u Hrvatskoj, bilo to njemački ili saveznički avioni, prije 70-80 godina koštali tako da su ih proizvodili 50 dnevno, a danas koštaju 80 milijuna dolara na više. A ruši ih se, Boga mi, efikasnije nego prije 80 godina i jednako su ranjivi ili čak ranjivije nego što su nekad bili. To je ogromna zarada. Novac, rat, smrt, ubijanje je najveća zarada od svih zarada. Energija. 30 godina, a 20 godina intenzivno slušamo nekih dragih, razdraganih, naivnih ljudi o nekakvom tržištu, europskom tržištu energije, slobodnom tržištu, slobodnom formiranju cijena. Dakle, veću glupost nisam čuo u životu. A naslušao sam se gluposti, u kreaciji nekih sam i sudjelovao, izrekao ih. Međutim, kakva vražija, dakle, tu nema tržišta, dakle, tu je sve sila, politički utjecaj, očekivanje rata, realizacija rata. Gledamo pred očima kako nam se to događa. Kako će Njemačka, koju sam spomenuo, držati svoj ekonomski model proizvodnje robe srednje, visoke prema višoj tehnologiji, ne najviše tehnologije, u ovakvoj konkurenciji sa ovakvim ulaznim troškovima koji su drukčiji, viši su. Kinezi ih neće čekati. Sve što se događa u području energije, ali sve je politika. I jučerašnja kuknjava dajem pod navodnim znakovima, može biti i opravdan prigovor mađarske strane gdje napadaju Hrvatsku i Ukrajinu da su upeterostručili cijene transporta energenata koristeći ratnu situaciju. Dobro. Mislim, ako je to činjenica, ok, mi smo država, gledamo svoje interese, to je politika. Tu nema ponude i potražnje u klasičnom smislu riječi. To nije Podravka, koja je ozbiljna velika firma, ali koja funkcionira na drukčiji način. Dakle, to je politika. Kupovina INA od strane naših mađarskih susjeda, bih htio reći prijatelja, jer susjede ne možeš mijenjati. Dakle, vlasnik etažne u zgradi promijeniš, odseliš se, prodaš stan, odeš negdje drugdje, ali susjed je susjed za 1000 godina. Dakle,